samog razjašnjavanja tog poskupljenja započeo je bio komunikaciju sa Vijećem za vodne usluge, tako da očekujem da se to razjasni, ono, svi sporni detalji i da se dalje namakne novac koji je potreban za ulaganje u vodoopskrbnu mrežu. I još jednom ću reći, dobar dio projekata će se financirati iz EU, a međutim neki projekti koji su nužni za unapređenje vodoopskrbne mreže se ne mogu financirati iz projekata EU i za to je potrebno povećati cijenu vode i tu apsolutno stojimo oko toga. U kojoj fazi je da, apliciranje projekata, to nas zanima zapravo, vodoopskrba je rekla da će kroz 12 mjeseci će tek aplicirati za te projekte, je li onda preuranjeno ovo povećanje, odnosno poskupljenje, dakle, cijene? Znači, cijelo vrijeme bio prijavljuje projekte na EU fondove, ako je to isto pitanje. Da. Znači, što se tiče MPO-a, na dva poziva je prijavljeno, znači po informacijama iz VIA, 20 milijuna evra, 118 projekata, već prijavljeno. Znači, na jednom pozivu MPO-a je prijavljeno 43 projekta, 12 rekonstrukcije, 31 izgradnja za ukupno 308 km mreže. Znači, projekt vrijedan, znači, oko 7 milijuna eura, a na drugi poziv za MPO je prijavljeno 13,3 milijuna eura, to jest 75 projekata, na što 52 projekta rekonstrukcije i 23 projekta izgradnje. Ukupno 48 km mreže, znači to je već prijavljeno. To je mimo projekta Zagreb, koji je ogroman projekt, koji zapravo čini niz projekata. Projekt Zagreb je taj koji vi govorite, dakle, da će se financirati 70-30, je li tako? Možemo o njemu konkretno. Je li istina da će se financirati 30% iz gradskog proračuna ili to ipak dijela i Hrvatske vode? Znači, biti će, znači, neće ništa biti iz gradskog proračuna. Ajmo to još jednom ono demistificirati. Ne može se iz gradskog proračuna financirati. Sam je žao što ste ovdje. Pokušavamo ovako uvjeti razgovore. Ne, sve je okej. Okay. Znači, ne može se iz gradskog proračuna financirati, može se jedno iz prihoda vodoopskrbe i odvodnje i ti prihodi moraju biti usklađeni sa rashodima. Mi cijelo vrijeme imamo pucanja cijevi, znači dnevno sada bude po tri pucanja cijevi u gradu Zagrebu. I to isto tako košta, popravljanje tih cijevi, saniranje tih cijevi, svakodnevno. Nakon potresa su posebice se to, ajmo reći, razmahalo i u tom smislu nema alternative. Znači, sve što se može iz EU projekta povući, se povući, uključujući projekt Zagreb, za koje je više 90% imovinsko-pravnih odnosa riješeno, a isto tako i kad govorimo o dozvolama. Što smo da je poskupljenje trebalo doći u siječnju. Evo opet, sam moram ovako. Znači, podsjetit ću da je poskupljenje trebalo biti u siječnju i da smo ga odgodili na ožujak najviše što smo mogli. Tako da, i doista, i recite mi isto tako koliko je vodoopskrbnih poduzeća u zadnjih 12 mjeseci poskupilo vode u drugim gradovima. Recite mi isto tako koje su cijene vode u drugim gradovima kada se makne naknada za pročistač otpadnih voda koji Zagreb ima, a drugi gradovi tek će morati imati. I kad izgrade taj pročistač će dići cijenu vode i zbog pročistača. Tako da, to je nešto što je već trebalo biti napravljeno za plaćanje. Ma gledajte, trebalo je biti napravljeno, prije 20 godina, ali nije. I za to je uzet novac koji je potrošen nenamjenski. A nažalost ja za to ne mogu odgovarati. Ja odgovaram za to da ta vodoopskrbna mreža u sljedećih 10 godina i u najmanju ruku sljedećih 3 godine se konačno unaprijedi da više ne pucaju dva magistralna cjevovoda tjedno i 6 cijevi dnevno. Financira se znači, tekuće održavanje prije svega. A ova naknada za razvoj može se financirati i to, međutim naknada za razvoj je, ajmo reći, su investicije u širenje vodoopskrbne mreže i vjerujem još jednom da će se to razjasniti sa Vijećem za vodne usluge. Znači, pitajte mi sada, možemo sad 100 imati presu da traje 2 sata. Međutim, ali, između VIA, šta ljudi plaćaju između sada VIA, više. Između VIA i Vijeća za vodne usluge da to raščiste. Nije grad Zagreb jedini poskupio vodu u zadnjih 12 mjeseci, niti će biti zadnji koji to radi. Znači onda građani sa ovih 7% zapravo financiraju krpanje svih ovih cijevi koje zakazano pucaju. I normalno funkcioniranje VIA kako on ne bi otišao u gubitak i steče, što ne smije po zakonu. Po zakonu VIA mora biti održivo poduzeće koje se ne može subvencionirati iz proračuna. Dakle, građani ga pošalju. Kada će onda skupiti cijenje u kuna, da bi do poskupljenja došlo i da nema nekakvih budućih gradova. Dakle, možete li od početka razjasniti? Od početka ste komunicirali da je razlog poskupljenja ulaganja u vodoopskrbnu mrežu kroz EU projekte. Sada kažete da je ipak, dakle, za projekte ide samo ta naknada za razvoj, što je 7%. A 7% je zapravo za krpanje. Zašto to niste od početka? Ne, rekli smo znači da znači, imate tekuće održavanje, imate investicije za proširenje mreže.
Znači, mi trebamo održavati tekuću mrežu koja puca svakodnevno i trebamo širiti tu vodoopskrbnu mrežu, trebamo modernizirati. Trebamo raditi novu tlačnu zonu. To su sve projekti koji su unapređuju da više, da nemamo situaciju da pucaju cijevi, baš magistralni cjevovod zbog povećanog pritiska, zbog povećanog tlaka. Zato treba modernizirati cijelu mrežu. A u isto vrijeme treba ovo sve što pukne svaki dan popraviti.